prije samog blagoslova, poštovani gospodine ministre, gospodine župane, poštovani gospodine gradonačelniče, gospodine rektore, dame i gospodo, htio bih prenijeti pozdrave našega biskupa, monsignora Mate Uzinića, koji je danas, kao što vam je poznat, odsutan, jer je blagdan Svetoga Duje u Splitu, a to je sjedište naše metropolije. I drugo, Dubrovačka biskupija od početka formiranja ovoga sveučilišta davala svoju podršku i svoj doprinos i po prošlom biskupu, monsignoru Želimiru Puljiću, i uvjeren sam da će to učiniti i nastaviti dalje. A meni je sad preostalo samo da blagoslovim i zamolim gospodina sa svima vama da sve ovo što su ovi govornici prije mene rekli postane stvarnost. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, Bog, gospodar svih znanosti, mnogim nas putovima uvodi u što dublje poznavanje samoga sebe. To je na svoj način doveo do vrhunca u svome utjelovljenom sinu. Znanstveni predmeti i svakovrsna znanost i učenost u koje ljudske duše nastoje dublje prodrijeti, moraju ići za tim da nađemo istinu i klanjamo se pravome Bogu. Zato danas zazivamo Boži blagoslov, novo sjedište posvećeno istraživanju, proučavanju i proširivanju istine. Zazivamo Boga da svi oni koji ovdje budu preuzeli brigu oko odgoja i obrazovanja mladih ispravno poučavaju, da ljudsku mudrost spajaju s evanđelskom istinom, da tu istinu u svom srcu sačuvaju i svojim je ponašanjem i životom očituju. Zazivamo Boži blagoslovi zato da studenti u svojim profesorima nalaze prisutna Krista, učitelja, te se obogate znanjem i naukom i ljudskim i božanskim i tako osposobe i priprave za prosvjećivanje i pomaganje braći. Pomolimo se. Gospodine Bože svemogući, milostivo sliši naše molitve. Ova je kuća namijenjena obučavanju mladeži u ljudskom znanju, promicanju napretka u znanostima i obrazovanju u književnosti. Neka bude sjedište u kojem će se i studenti i profesori upućivati u riječ istine, slijediti nauk kršćanskog života i cijelim srcem prijanjati uz Krista učitelja koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Bog, gospodar svih znanosti, neka nam pokaže svoje putove. Krist, vječna mudrost, neka nas nauči riječi istine. Duh Sveti, blaženo svjetlo, neka nam srce uvijek prosvjetljuje da naučimo što je pravo i dobro i što smo naučili dijelom izvršimo. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca, Sina i Duha Svetoga, sašao na sve nas i ostao vazda s nama. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.